Nekada su bili najveće zvijezde bivše Jugoslavije. Publika ih je obožavala. Novine su pisale o svakom njihovom koraku, a milioni ljudi vjerovali su da ih čeka besmrtna slava. Ali iza reflektora često su donosili nevjerojatne odluke koje su šokirale javnost i pretvorile ih u predmet ismijavanja. Od skandaloznih izjava do poteza koji su uništili njihove karijere. Ovo su priče o 10 zvijezda bivše Jugoslavije koje su mnoge ostavile bez riječi svojom glupošću. Zdravko Mamić. Godinama je Zdravko Mamić bio jedna od najkontroverznijih osoba na prostoru bivše Jugoslavije. Iako nije bio glumac ni pjevač, njegova popularnost u medijima bila je gotovo jednaka najvećim zvijezdama regije. Bio je poznat po ogromnom utjecaju u nogometu, luksuznom životu i eksplozivnom temperamentu. Kamere su ga pratile na svakom koraku, a mnogi su vjerovali da je nedodirljiv. Međutim, upravo su njegove vlastite riječi i postupci počeli rušiti sliku čovjeka koji je godinama kontrolirao gotovo sve oko sebe. Najveći problem nije bio samo njegov temperament, nego nevjerojatna potreba da javno govori apsolutno sve što mu padne na pamet. Tijekom brojnih televizijskih nastupa vrijeđao je novinare, urlao pred kamerama i davao izjave koje su šokirale cijelu regiju. Umjesto da smiri situaciju kada su ga počele pratiti ozbiljne optužbe i istrage, on je nastavljao provocirati javnost kao da je iznad zakona. Mnogi su govorili da je upravo njegova bahatost postala najveći neprijatelj njegove karijere. Posebno su ljudi ostali šokirani načinom na koji je često sam sebi stvarao probleme. Dok su drugi pokušavali izbjeći medijske skandale, Mamić je gotovo svakodnevno proizvodio nove. Njegove emotivne konferencije za novinare, teatralni ispadi i kaotični govori pretvorili su ga u predmet ismijavanja na internetu i televiziji. Mnogi su se pitali kako netko s tolikim iskustvom može donositi toliko nevjerojatno loših odluka pred milijunima gledatelja. Na kraju je čovjek koji je godinama djelovao moćno postao simbol samouništenja pred kamerama. Umjesto da ga ljudi pamte samo po uspjehu, ogromni dio javnosti danas ga pamti po skandalima, bijesu i potezima koji su šokirali cijelu bivšu Jugoslaviju. 2. Milić Vukašinović. Milić Vukašinović godinama je bio simbol divljeg rock života na prostoru bivše Jugoslavije. Duga kosa, tamne naočale, kožne jakne i agresivan nastup učinili su ga jednom od najprepoznatljivijih figura regionalne glazbene scene. Publika ga je obožavala zbog energije i otvorenosti, ali upravo ta potreba da uvijek bude glasniji i šokantniji od svih drugih često ga je dovodila u potpuno nevjerojatne situacije. Što je postajao stariji, njegovi nastupi u medijima postajali su sve kaotičniji. Milić je često davao izjave koje su ljude ostavljale bez riječi. Tijekom intervjua znao je pričati o teorijama zavjere, privatnim skandalima i bizarnim životnim odlukama, kao da se radi o nečemu sasvim normalnom. Mnogi su bili šokirani koliko je lako javno otkrivao detalje koji su mu samo dodatno uništavali reputaciju. Umjesto da sačuva misterioznu sliku rock legende, često je djelovao kao čovjek koji više ne može kontrolirati vlastiti jezik. Posebno su ga mediji počeli ismijavati zbog njegovih ekstremnih reakcija i nepredvidivog ponašanja pred kamerama. Ponekad bi se naljutio usred emisije, vrijeđao voditelje ili govorio stvari koje nisu imale nikakvog smisla. Internet je bio prepun isječaka njegovih najčudnijih izjava, a publika više nije znala treba li mu se diviti ili mu se smijati. Ljudi koji su ga nekada gledali kao simbol pobune, počeli su ga doživljavati kao tragičnu karikaturu vlastite prošlosti. Najtužnije od svega bilo je to što je Milić često sam sebi nanosio najveću štetu. Nitko ga nije tjerao da stalno izaziva nove skandale, ali on kao da nije mogao živjeti bez pažnje javnosti. Tako je legendarni rocker polako postao jedna od najkontroverznijih i najkaotičnijih figura bivše Jugoslavije. Ivica Osim. Ivica Osim bio je jedan od najpoštovanijih nogometnih stručnjaka bivše Jugoslavije. Inteligentan, smiren i izuzetno cijenjen među igračima, djelovao je kao čovjek koji uvijek zna što radi. Upravo zato mnogi nikada nisu mogli razumjeti neke njegove nevjerojatne odluke koje su tijekom godina šokirale javnost i izazvale ogromne rasprave. Dok su ga jedni smatrali genijem, drugi su vjerovali da je često sam sebi uništavao prilike zbog tvrdoglavosti i čudnih poteza. Jedna od stvari koja je ljude najviše frustrirala bila je njegova nevjerojatna lojalnost određenim igračima, čak i kada je bilo očito da više nisu u formi. Navijači su često bijesno komentirali njegove odluke, pitajući se kako čovjek s tolikim iskustvom može ignorirati ono što svi vide.
Umjesto da sluša kritike, Osim je znao tvrdoglavo braniti svoje izbore. Čak i kada bi rezultati bili katastrofalni. Mnogi sportski novinari govorili su da je upravo ta tvrdoglavost ponekad prelazila granicu razuma. Situacija je postajala još gora tijekom nekih njegovih javnih nastupa. Iako je bio poznat po inteligentnim izjavama, znao je potpuno zbuniti publiku svojim čudnim objašnjenjima i nelogičnim komentarima nakon utakmica. Ljudi su često govorili da se ponaša kao čovjek koji namjerno komplicira jednostavne stvari. Neki njegovi potezi u ključnim trenucima karijere ostali su predmet rasprava desetljećima kasnije. Ipak, ono što je Ivicu Osima činilo posebnom figurom, bila je činjenica da nikada nije pokušavao glumiti savršenstvo. Čak i kada bi donosio odluke koje su mnogi smatrali potpuno besmislenima, djelovao je kao čovjek koji iskreno vjeruje vlastitom instinktu. Upravo zbog toga ostao je jedna od najfascinantnijih i najkontroverznijih sportskih figura bivše Jugoslavije. 4. Jasmin Stavros. Jasmin Stavros bio je poznat po energičnim nastupima, glasnom ponašanju i životu bez granica. Tijekom 90-ih i ranih 2000-ih bio je jedna od najvećih zabavnih zvijezda u Hrvatskoj, a publika ga je obožavala zbog njegove spontane energije. Međutim, iza slike veselog zabavljača često su se skrivale odluke koje su mnoge ostavljale potpuno zbunjenima. Što je više pokušavao šokirati publiku i medije, to je češće završavao u situacijama zbog kojih su ga ljudi ismijavali. Stavros je imao naviku govoriti apsolutno sve što mu padne na pamet. Tijekom intervjua znao je pričati nevjerojatne priče o vlastitom životu, hvaliti se pretjerivanjima i davati izjave koje su djelovale potpuno nepromišljeno. Ljudi su često komentirali da ponekad izgleda kao čovjek koji uopće ne razmišlja o posljedicama svojih riječi. Umjesto da izgradi ozbiljniji imidž nakon godina slave, često je dodatno uništavao vlastiti ugled neobičnim ponašanjem pred kamerama. Posebno su javnost šokirali njegovi kaotični televizijski nastupi. Ponekad bi djelovao potpuno izgubljeno, pričao nepovezano ili reagirao impulzivno na obična pitanja novinara. Na društvenim mrežama i portalima ljudi su masovno dijelili njegove najbizarnije izjave, pretvarajući ga u predmet šala. Iako je publika i dalje dolazila na njegove koncerte, sve više ljudi počelo ga je gledati više kao ekscentričnu pojavu nego ozbiljnog glazbenika. Najveća ironija bila je to što je Jasmin Stavros zapravo imao ogroman talent i karizmu. No umjesto da ga javnost pamti samo po hitovima i energiji, velik dio njegove medijske slike ostao je vezan uz kaotične izjave i odluke koje su mnoge ostavljale bez riječi. Upravo zato njegovo ime i danas izaziva podijeljene reakcije diljem regije. Bora Đorđević. Bora Đorđević bio je jedna od najvećih rock ikona bivše Jugoslavije. Kao frontman legendarne grupe Riblja čorba, godinama je imao status buntovnika koji govori ono što drugi ne smiju. Publika ga je obožavala zbog brutalno iskrenih tekstova i provokativnog karaktera. Međutim, upravo ta potreba da stalno provocira s vremenom je počela prelaziti granicu, a mnogi su se pitali je li Bora namjerno uništavao vlastitu reputaciju pred očima cijele regije. Tijekom brojnih intervjua davao je izjave koje su izazivale šok, bijes i nevjericu. Umjesto da smiri kontroverze, on ih je često dodatno raspirivao. Njegove političke izjave, uvrede i agresivni komentari prema drugim javnim osobama pretvorili su ga u jednu od najkontroverznijih figura Balkana. Ljudi su često govorili da je imao nevjerojatan talent za stvaranje neprijatelja potpuno nepotrebnim riječima. Čak su i neki njegovi obožavatelji počeli osjećati nelagodu zbog načina na koji se ponašao u javnosti. Posebno su ga kritizirali zbog toga što je često djelovao kao čovjek koji ne zna stati. Kada bi većina slavnih pokušala izbjeći dodatne skandale, Bora bi gotovo uvijek rekao nešto još šokantnije. Mnogi novinari tvrdili su da je godinama živio uvjeren da mu nitko ništa ne može. No upravo ga je ta bahata sigurnost polako pretvorila iz rock legende u osobu koju su mediji sve češće ismijavali. Najtragičnije od svega bilo je to što je Bora Đorđević imao ogroman utjecaj na glazbu bivše Jugoslavije. Njegovi tekstovi i pjesme obilježili su čitave generacije. Ipak, umjesto da ga ljudi pamte samo kao briljantnog glazbenika, velik dio javnosti danas prvo pomisli na skandale, sukobe i izjave koje su šokirale cijelu regiju. 6. Željko Malnar. Željko Malnar bio je jedna od najčudnijih i najnepredvidivijih televizijskih figura bivše Jugoslavije.
putopisac, avanturist, voditelj i samozvani predsjednik Republike Peščenice, Malnar je godinama fascinirao publiku svojim potpuno kaotičnim ponašanjem. Dok su ga jedni smatrali genijalcem koji ismijava društvo, drugi su vjerovali da je njegovo ponašanje često prelazilo granicu apsurda. Upravo zato mnogi ga i danas pamte kao čovjeka koji je šokirao javnost nevjerojatnim postupcima i bizarnim idejama. Njegove emisije često su izgledale kao potpuni kaos. Gosti su vikali jedni na druge, rasprave su se pretvarale u svađe, a Malnar bi usred emisije izgovarao stvari koje nitko nije očekivao. Umjesto klasičnog televizijskog voditelja, djelovao je kao čovjek koji uživa u potpunom neredu pred kamerama. Mnogi gledatelji nisu mogli vjerovati da netko ozbiljno vodi emisiju na takav način. Ipak, upravo taj kaos privlačio je ogromnu publiku. Posebno su ljude šokirale njegove neobične ideje i ponašanje izvan televizije. Proglašavanje vlastite republike, čudni politički govori i bizarni javni nastupi učinili su ga jednom od najkontroverznijih figura u Hrvatskoj. Mnogi su govorili da je ponekad djelovao kao čovjek koji namjerno želi šokirati javnost pod svaku cijenu. Problem je bio u tome što publika često više nije mogla razlikovati kada se šali, a kada ozbiljno govori. Najveća ironija bila je to što je Željko Malnar zapravo bio vrlo inteligentan i obrazovan čovjek s nevjerojatnim životnim iskustvom. Proputovao je svijet i doživio stvari koje većina ljudi nikada neće vidjeti. No umjesto da ga pamte samo po tome, velik dio javnosti danas ga pamti po kaosu, bizarnim idejama i trenucima, zbog kojih su ljudi ostajali potpuno bez riječi. 7. Sinan Sakić. Sinan Sakić bio je jedna od najvećih folk zvijezda bivše Jugoslavije. Njegove pjesme slušale su se u kafanama, klubovima i automobilima diljem Balkana, a njegov prepoznatljiv glas pretvorio ga je u legendu narodne glazbe. Međutim, iza ogromne slave često su se skrivale odluke koje su šokirale čak i njegove najvjernije obožavatelje. Mnogi su godinama govorili da je Sinan imao nevjerojatan talent, ali i potpuno destruktivan način života koji ga je polako uništavao pred očima javnosti. Najveći problem bila je njegova sklonost porocima i ljudima koji su ga iskorištavali. Umjesto da zaštiti sebe i svoje bogatstvo, Sinan je često donosio impulsivne odluke koje su ga financijski i emocionalno uništavale. Ljudi iz njegove okoline kasnije su tvrdili da je vjerovao pogrešnim osobama i trošio ogromne količine novca bez ikakve kontrole. Mnogi fanovi nisu mogli razumjeti kako čovjek koji je zaradio milijune može završiti u tolikim problemima. Posebno su javnost šokirale njegove kaotične izjave i ponašanje tijekom nekih nastupa i intervjua. Ponekad bi djelovao potpuno izgubljeno, umorno ili nezainteresirano za vlastitu karijeru. Umjesto da uspori i sačuva zdravlje, nastavio je živjeti iscrpljujućim tempom. Mnogi su govorili da je godinama ignorirao upozorenja ljudi koji su pokušavali pomoći. Upravo je ta tvrdoglava destruktivnost postala jedan od razloga zbog kojih su ga mediji često prikazivali kao tragičnu figuru. Najtužnije od svega bilo je to što je Sinan Sakić imao glas kakav se rijetko rađa. Njegove pjesme i danas izazivaju emocije kod milijuna ljudi. Ipak uz glazbu su ostale i priče o kaotičnom životu, lošim odlukama i potezima zbog kojih je publika često ostajala u šoku. 8. Branko Cvejić. Branko Cvejić bio je lice koje je gotovo cijela bivša Jugoslavija prepoznavala zahvaljujući kultnim serijama i filmovima. Publika ga je godinama gledala kao simpatičnog i inteligentnog čovjeka koji djeluje potpuno drugačije od tipičnih skandaloznih zvijezda. Upravo zato su mnogi ostali šokirani kada su pojedini njegovi postupci i izjave počeli izazivati podsmijeh i nevjericu u javnosti. Ljudi nisu mogli vjerovati da netko s tolikim iskustvom ponekad djeluje tako naivno i potpuno izgubljeno pred kamerama. Jedan od najvećih problema bio je njegov pokušaj da ostane relevantan u vremenu kada se televizija i publika brzo mijenjala. Umjesto da zadrži dostojanstvenu sliku legendarnog glumca, često se pojavljivao u emisijama i raspravama koje su ga pretvarale u predmet šala na društvenim mrežama. Mnogi su komentirali da je ponekad ulazio u nepotrebne sukobe i davao izjave koje su djelovale potpuno nespretno. Što je više pokušavao objasniti svoje stavove, to je situacija često postajala još gora. Posebno su ljude zbunjivali njegovi televizijski nastupi u kojima je djelovao kao čovjek koji ne razumije koliko ga javnost promatra. Umjesto mirnog i mudrog veterana glumišta, ponekad je izgledao kao osoba koja impulzivno reagira na svaku kritiku. Neki su ga branili govoreći da je samo previše iskren,
ali drugi su vjerovali da si je potpuno nepotrebno stvarao probleme u javnosti. Najtragičnije od svega bilo je to što je Branko Cvejić ostavio ogroman trag u jugoslavenskoj i srpskoj kinematografiji. Imao je talent, iskustvo i poštovanje publike koje većina glumaca nikada ne dosegne. No, dio javnosti danas ga pamti i po nespretnim nastupima i potezima koji su mnoge ostavljali potpuno zbunjenima. 9. Dino Dvornik. Dino Dvornik bio je jedan od najtalentiranijih i najneobičnijih glazbenika koje je Hrvatska ikada imala. Njegova energija, humor i nevjerojatna kreativnost pretvorili su ga u legendu još za života. Publika ga je obožavala jer je djelovao potpuno drugačije od svih drugih zvijezda na Balkanu. Međutim, upravo ta njegova impulzivnost i život bez kontrole često su ga vodili prema odlukama koje su šokirale ljude oko njega. Mnogi su govorili da je Dino imao genijalan ali i potpuno kaotičan način razmišljanja. Jedan od najvećih problema bio je njegov odnos prema novcu i vlastitoj karijeri. Iako je godinama zarađivao ogromne iznose i imao status velike zvijezde, često je donosio financijski katastrofalne odluke. Ljudi iz njegove blizine tvrdili su da je trošio novac nevjerojatnom brzinom i vjerovao pogrešnim osobama. Umjesto da zaštiti ono što je stvorio, često je živio kao da posljedice ne postoje. Publika nije mogla razumjeti kako netko s tolikim talentom može tako lako uništavati vlastiti život. Posebno su javnost šokirali njegovi kaotični televizijski nastupi i nepredvidivo ponašanje. Ponekad bi djelovao briljantno i duhovito, a već u sljedećem trenutku potpuno izgubljeno i iscrpljeno. Njegove izjave znale su zbuniti čak i voditelje emisija. Mnogi su govorili da je Dino živio prebrzo i preintenzivno, kao čovjek koji nikada nije znao stati. Upravo zbog toga mediji su ga često prikazivali kao tragičnog genija koji polako gubi kontrolu. Najtužnije od svega bilo je to što je Dino Dvornik imao talent kakav se pojavljuje jednom u nekoliko generacija. Njegova glazba i danas živi, ali uz nju su ostale i priče o lošim odlukama, kaosu i životu koji je često izgledao kao potpuni nered iza reflektora slave. 10. Josip Broz Tito. Josip Broz Tito bio je čovjek kojeg su milijuni ljudi u bivšoj Jugoslaviji gledali gotovo kao nedodirljivo božanstvo. Njegovo ime bilo je posvuda, u školama, na televiziji, u pjesmama i novinama. Imao je luksuz kakav većina ljudi nije mogla ni zamisliti. Putovao je svijetom i družio se s najvećim političarima i slavnim osobama svog vremena. Međutim, iza ogromne moći i kulta ličnosti, mnogi su godinama postavljali pitanje kako je moguće da je donosio neke odluke koje su kasnije gurnule cijelu državu prema kaosu i raspadu. Jedna od najvećih kritika odnosila se na njegov način vođenja države. Dok je javnosti prikazivao sliku savršene i stabilne Jugoslavije, brojni problemi godinama su gurani pod tepih. Mnogi povjesničari kasnije su tvrdili da su neke njegove političke odluke bile kratkoročne i potpuno neodržive. Umjesto da riješi duboke sukobe među narodima i ekonomske probleme, često ih je smirivao privremenim kompromisima koji su eksplodirali nakon njegove smrti. Ljudi su se kasnije pitali kako čovjek s tolikim iskustvom nije vidio što dolazi. Posebno je javnost fascinirala njegova obsesija luksuzom i vlastitim imidžom. Dok su obični ljudi živjeli skromno, Tito je uživao u jahtama, skupim rezidencijama i glamuroznim putovanjima. Mnogi su vjerovali da je s vremenom počeo živjeti potpuno odvojen od stvarnosti običnih građana. Upravo zbog toga, dio javnosti danas smatra da je bio okružen ljudima koji su mu govorili samo ono što je želio čuti. Najveća ironija bila je to što je Tito desetljećima djelovao kao simbol stabilnosti i moći. No nakon njegove smrti postalo je jasno koliko je sustav zapravo bio krhak. Zbog toga ga neki danas pamte kao velikog vođu, dok ga drugi vide kao čovjeka čije su odluke ostavile katastrofalne posljedice za cijelu bivšu Jugoslaviju.